Pomoć pri parkiranju otkriva prepreke s prijeda, straga i bočno od vozila tijekom parkiranja. Emitira zvučno upozorenja čija se učestalost povećava s približavanjem prepreke, a pretvara se u neprekidan zvuk kada je prepreka na 20 ili 30 cm od vozila. Uz zvučna upozorenja imate i prikaz na zaslonu koji vam omogućuje da bolje vizualizirate područje oko vozila. Sustav se aktivira na višefunkcijskom zaslonu.